lijeva nazad, 2, 3, preko pete naprijed, 2, 3. Idemo preko pete, 2, 3, lijeva nazad, 2, 3, preko pete naprijed, 2, 3, lijeva nazad, 2, 3, desna naprijed, 2, 3, lijeva nazad, 2, 3. Držanje, laktovi moraju biti visoko, dakle sa desnom nogom počinjemo, naprijed, 2, 3, nazad, 2, 3, naprijed, 2, 3, nazad, 2, 3. Dakle, držanje isto, laktovi moraju biti visoko, ruka u razini očiju desna. Lijevom nogom, dakle, nazad preko prstiju 1, 2, 3 i naprijed, 2, 3 i nazad, 2, 3, desna naprijed, 2, 3, lijeva nazad, 2, 3, desna naprijed, 2, 3, lijeva nazad, 2, 3, naprijed, 2, 3. Dakle, zatvoreno držanje, obuhvatiš partnera ispod ramena tako da ga ne pritišeš oko vrata da može visati. Lakat na lakat spojeno, lijepu lopaticu obuhvatite, djevojka prvi puta, budite kulturni. Dakle, kontakt u razini njezinih očiju, tako da se ona osjeća lijepo opuštena, da je ne blokiraš i da ona dođe do izražaja. Počinješ ti sa desnom, ona sa lijevom, 3, 4 sad i 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, ne smiješ gledati dolje, 4, 5, 6, ne smiješ ni umre, 1, 2, 3, zbunit ćeš se, 2, 3, 1, 2, 3, prste spoji, 3, sramite je bilo, 3, korak 2, 3, korak 2, 3, korak 2, 3, idemo. Znači, desno naprato desno, lijevom nazad, malo po malo, po 45 stupnjeva kako se kulen reže. Ajmo. 3, 4 sad. Desno zaokret, 3, drugi, 2, 3, treći, 2, 3, četvrti, 2, 3, bravo, 2, 3, drugi, 2, 3, treći, 2, 3, četvrti, 2, 3, bravo.